mreža koja trenutno ima više od 700 milijuna korisnika, ljudi koji koriste LinkedIn, možda ne svaki dan, ali se uključuju kako bi čitali, neki kažu u stvari da više nije striktno poslovna mreža, uključuju se kako bi saznali mnogo korisnih stvari, kako bi se educirali. To više nije striktno poslovna mreža. LinkedIn je mreža gdje se cijeni subjektivnost, gdje se cijeni osobnost, gdje se autentično, pogotovo i počinjete objavljivati tako nešto, tako nekoj temi, ali kada dođu te komentari, onda počinje biti, kako bi rekla, gadno, jer iza ili vaš profil jednostavno nije popunjen pravilno. Iza vašeg profila možda imate nekoliko rečenica, 2-3 rečenice u sekciji koja se zove About ili Summary na engleskom. LinkedIn Online Akademija koju sam razvila već prošle godine sastoji se od nekoliko modula. U modulu 1 govorimo o headlineu, znači o natpisu ispod fotografije, gdje se specificiraš, gdje opisuješ svoje radno mjesto kroz ključne riječi, dodaj svoje interese, hobije, ali sve to kroz ispred, naravno, sve stavit ćeš jedan pitch. To je modul 1. Tu imamo još i banner, pozadinu iza fotografije, gdje ćeš staviti poziv na nekakvu akciju, svoj kontakt, možda staviš neku fotografiju svoje radne svakodnevice i fotografija koja podiže cijeli profil. Moje ime je Marijan Makraji i ja ću vas voditi kroz ovu LinkedIn Akademiju.